Sada će nam se predstaviti profil elektroničko i računalno inženjerstvo koje će predstaviti naš profesor Hrvoje Đapo. Evo, Hrvoje nam je ovdje, dobro nam došao. Hvala, evo jel se čujemo? Čujemo. A jel se vidimo? Ja sam upravo podijelio, vidimo prezentaciju. Ok, evo, ja bih onda krenuo sa prezentacijom. Kao što me prodekanica predstavila, ja sam Hrvoje Đapo i prezentirat ću vam profil elektroničko i računalno inženjerstvo. Kao što samo ime profila kaže, dakle, radi se o izgradnji sustava koji objedinjuju znanja iz elektronike i računarstva. Tako, to zvuči ovako dosta široko, dosta općenito, pa idemo možda malo biti konkretni, što, čime se mi to zapravo bavimo. Pa ja bih istaknuo zapravo da se bavimo cjelokupnim sustavima. Znači, ne možda, kao što je sad kolega Juraj pričao o elektroenergetskim sustavima, mi smo možda na onom drugom kraju spektra gdje se bavimo nekim manjim sustavima i manjim energetskim razinama, ali to su sustavi koje susrećemo danas svugdje oko nas, koji se sastoje od analognih i digitalnih sklopova i obavezno nekakve pameti u obliku ugradbenog računala. Možemo te sustave promatrati i kroz cjeloviti informacijski lanac. Znači, iz vanjskog svijeta prikupljamo podatke senzorima, zatim te podatke obrađujemo analognim i digitalnim sklopovima, imamo nekako ugradbeno računalo sa određenim softverom i preko komunikacijskih sučelja zapravo ta informacija, kada prođe kroz sve te transformacije, na prikladan način dolazi do konačnog korisnika te informacije. Ciljevi obrazovanja na našem profilu su integriranje znanja u svrhu ostvarivanja cjelovitih rješenja, a pitanje kakve sustave učimo graditi, to je zaista široko. I ja ću sad možda ovako nekakve najinteresantnije stvari spomenuti koje se danas traže na tržištu i zašto je ovakav profil inženjera zanimljiv. Recimo, autoindustrija. Dakle, danas je autoindustrija driver ekonomskog razvoja u, dakle, mnogim ekonomijama svijeta, a dakle, glavna kompleksnost u razvoju automobila danas više nije toliko na strani mehanike koliko na strani elektronike, odnosno softvera koji se vrti u auto. Vjerujem da možda ste čuli informaciju da recimo imate prosječno nekoliko milijuna linija koda koji se vrte u vašem automobilu i nekoliko desetaka ugradbenih računala koje je potrebno orkestrirati, ne samo da su funkcionalna, nego i sigurnosno funkcionalna. Odnosno, postoji jedan pojam dosta povezan sa autoindustrijom, a to je functional safety, da takvi sustavi zapravo budu korisni u situacijama gdje njihovo neispravno funkcioniranje može dovesti u dakle, pitanje zdravlja i života ljudi. Dakle, autoindustrija je svakako jedno interesantno područje za naše inženjere. Zatim svi ste čuli i za onaj buzzword Internet of Things, gdje danas razvojem interneta sve više pažnje se okreće ne samo na računala spojena na internet, nego na razno razne senzore i druge male. Hrvoje, ne čujemo te trenutačno. Hrvoje je zmjutan iz nekog razloga. Hrvoje, evo, samo nam se malo vrati nazad, mrvicu. Jel se sad čujemo? E, čujemo. Ispričavam se. Jeste me čuli od početka ili niste? Jesmo, i sad samo na kraju ovo nismo čuli. Ne razumijem zašto se zmjutalo, ali evo, nešto se čudno zbiva s ovim. Ovdje smo, jel tako? Znači, tu može. Može, evo, hvala vam lijepo, jer ne razumijem šta se točno dogodilo, više nisam stisnuo. Ok, dakle, jedno od zanimljivih područja za naše inženjere je autoindustrija. Dakle, u autoindustriji pretpostavljam da znate da svaki automobil ima i po nekoliko milijuna linija programskog koda koji se izvršava na više desetaka različitih računala, gdje je potrebno zapravo osigurati sigurno funkcioniranje u uvjetima gdje naravno bilo kakva pogreška može dovesti do naravno nekakve nesreće ili pogibelji, i tu je jako važno zadržati ne samo funkcionalnost nego i sigurnosno funkcionalnost ili functional safety u takvim sustavima. Druga domena gdje se zapravo naši inženjeri nalaze je Internet of Things, znači izgradnja raznih malih senzorskih i pametnih sustava koji se povezuju na internet, i u pravilu se uvijek radi o nekakvim specifično projektiranim sustavima, a upravo je veliki razvoj u tom području pokrenuo i neke nove, dakle, trendove u komunikacijama. Upravo i uvođenje 5G mreže najviše bilo izazvano povećanjem broja
IoT sustava koji se onda spajaju na internet. Također su se pojavili neki sasvim novi komunikacijski protokoli poput LoRa, NB-IoT-a itd. upravo zato da se podrži taj razvoj IoT-a i povezivanja raznoraznih pametnih uređaja na internet. Isto tako, ako vas zanima biomedicinska tehnika, izrada nekakvih vlastitih rješenja, došli ste na pravo mjesto jer upravo se na ovom profilu uče stvari kako napraviti nekakve vlastite medicinske uređaje, prikupljati bioelektričke signale i sl. Industrija 4.0 je također jedan novi trend upravo gdje se stvari poput IoT-a, pametnih senzora i sličnih stvari povezuju u jednu cjelinu i to predstavlja budućnost. Bavimo se pametnim senzorima, zatim možete naravno nakon ovog profila biti u stanju i napraviti nekakav svoj vlastiti profesionalni mjerni instrument i mogao bi do sutra nabrajati zapravo što sve možete raditi, što su to ti cjeloviti sustavi koje radimo, ali evo ja bih možda prikazao neki hodogram kako mi krećemo sa našim nekakvim tipičnim projektom i gdje završavamo. Naš projekt uvijek kreće sa vanjskim svijetom, s nečim konkretnim, sa nekim konkretnim problemom. Taj vanjski svijet moramo na neki način uvesti u digitaliziranu domenu. Znači moramo imati neko sučelje između vanjskog svijeta i našeg sustava. Dakle, preko nekog senzora prikupljamo podatke mjerenjem. Moramo te podatke razumjeti kroz određene modele. Te podatke moramo na neki način obraditi prvo analogno, zatim napraviti opće nekakav vlastiti uređaj koji će imati sve potrebne dijelove, izvor napajanja itd. Moramo mu udahnuti dušu i pamet kroz nekakav mikroprocesor ili tipično mikrokontroler koji je u takvom sustavu. Ponekad to moraju biti specifični, dakle, podsustavi za obradu ili DSP za obradu signala ili FPGA za neku specifičnu logiku. Isprogramirati takav sustav, ponekad i dodati nekakav specifični operacijski sustav za rad u stvarnom vremenu i na kraju kad signale obradimo, eventualno dakle, upravljamo nekim aktuatorom, čak u današnje vrijeme i dovedemo strojno učenje, što se kaže machine learning on the edge, znači strojno učenje koje se ne obavlja više na cloudu, nego se obavlja zapravo puno bliže samom izvoru podataka, gradimo cjelokupni sustav i to ne radimo onako generički, tako da se to može koristiti kao nekako računalo opće namjene, nego uvijek kao nekakvu specifičnu stvar u kojoj je potrebno ugraditi domenska znanja iz različitih područja. I mi nikada ne možemo zapravo povući čvrstu granicu gdje prestaje naš angažman u hardveru, a počinje u softveru i obratno, niti u kojem ćete omjeru zapravo biti inženjeri koji se bave hardverom, odnosno softverom. To je na vama i na vašim interesima, a ono što vam na IRI-u pružamo je mogućnost da se zapravo obrazujete u tom interdisciplinarnom području gdje se na složen način isprepliću hardware i software da možete napraviti nekakva kompletna rješenja. Dakle, mi gradimo stvari koje prikupljaju, obrađuju dakle, informacije i signale i zapravo radimo cjelovita rješenja od ideje do ugradnje u kućište, pribavljanja potrebnih certifikata i isporuke kupcu. Evo možda ovako jedan primjer nekakvog banalnog problema. Boli nas zub, moramo nešto učiniti. Odemo kod stomatologa i on zaključi da su stvari otišle predaleko, trebamo vaditi živac. U redu, ali hoće li ta operacija, odnosno zahvat, dobro proći? Ako vadite zubni živac, onda je poznato da je potrebno očistiti zubni kanal, ali ne smijete ga preplitko očistiti jer će nešto ostati, niti smijete otići preduboko jer ćete napraviti štetu. Kako onda da zubar u tom sitnom zubiću može vidjeti dokle je došao sa iglom? Pa tu nastupa dakle problem, a rješenje je tako da zapravo ono što se kod nas na zavodu primjerice radilo i kroz neke dipovske, čak i kroz doktorske radove, da shvatimo da imamo problem, pristupimo na sustavan način rješavanju tog stvarnog problema i stvarnog svijeta, dakle kroz nekakvu elektromagnetsku simulaciju prvo vidimo kako bismo uopće mogli izmodelirati takvu nekakvu situaciju, koristiti nekakvu elektrodu, mjeriti impedanciju, elektromagnetski model pretočiti u nekakav ekvivalentni električni model, iz tog električnog modela kada imamo puno razumijevanje problema napraviti uređaj i u konačnici stomatologu pružiti vizualni feedback kad on gurne iglu da zna kada je došao do samog kraja. I zubi će nam biti zahvalni jer su popravljeni kako treba.
područja primjene i primjeri projekata što biste mogli raditi ako upišete ovaj profil. Zaista su razni. Ja ću dati samo nekoliko primjera, proletit ću kroz njih bez nekakvog detaljnog objašnjenja. Evo, tu je primjer projekta gdje se bavimo istraživanjem prenosa informacije kroz ljudsko tijelo kao komunikacijski medij, brain computer interface, senzorske narukvice, borba protiv nametnika u maslinicima, crowd sensing, plaćanje kvalitete zraka, samostabilizirajući monocikl. Radili smo na pametnom upravljaču električnih motora u suradnji sa Rimac automobilima. Trenutno imamo ongoing projekt Great Mobility platform gdje radimo nekakve specifične stvari za, dakle, pametne stvari za ove električne bicikle. Bavimo se softverski definiranim radijom, 5G tehnologijama. Radimo na projektima istraživanja i razvoja sustava za prepoznavanje umora i distrakcije vozača, što je isto jako zanimljivo u autoindustriji. Radimo neke napredne ručne detektore metala koji se mogu koristiti u području humanog razminiranja itd. Kako se studira na ERI? Pa eto, ono što mi zapravo najviše radimo je poticanje samostalnog rada inicijative i svakako uključenje naših studenata na zanimljive projekte. Najčešće su to projekti u suradnji sa gospodarstvom na R&D projektima koje imamo sa brojnim tvrtkama i također imaju naši studenti brojna priznanja koje su osvojili na različitim natjecanjima, a tipični nekakav projekt koji ćete raditi ako radite cjelovito rješenje kreće od razrede ideje, projektiranja sklopovlja, dakle, onih svih proizvodnih procesa koji su vam potrebni da napravite konačni prototip, zatim taj prototip ispitujete i u konačnici dovodite do nekakvog konačnog upotrebljivog produkta. Evo, što naši studenti kažu, to će vam ostati na ovoj prezentaciji jer nemamo previše vremena za to čitati. Evo, dobro promotrite ovog ovdje momka u donjem dijelu, u desnom dijelu ekrana koji je rekao da mu se sviđa obiteljska atmosfera, a nakon toga je svoja znanja iskoristio da pokrene jednu tvrtku koja vam je možda i poznata. Imamo studente koji su na jako važnim pozicijama u tvrtkama poput Rimac automobila ili recimo tvrtkama poput Grape-a itd. Znači, naši alumni zaista su u brojnim i domaćim i stranim tvrtkama. Mi osim što smo jako vrijedni i puno radimo, znamo se i dobro zabaviti, tako da evo, nadam se da ćemo se uskoro vratiti u staro normalno i našem simpoziju industrijske elektronike gdje možete vidjeti da nam je jako zabavno. Također, svake godine održavamo i diplomsku radionicu gdje našim partnerima iz gospodarstva prezentiramo najinteresantnije studentske radove, a ja bih evo tu podijelio s vama rad prošlogodišnjeg pobjednika gdje ćete moći vidjeti zapravo šta se na jednom tipičnom diplomskom radu radi i kako zapravo taj proces teče i koji je konačni rezultat. Evo, pa poslušajmo studenta. Dobar dan, ja sam Ivan Vrhovci i cilj mog diplomskog rada bio je razviti bežični sustav za praćenje rada srca i disanja. Kao metodu praćenja rada srca odabrao sam elektrokardiogram, a mjerenjem bioimpedancije realizirao sam praćenje disanja. Razvijeni sustav temelji se na dizajniranoj četvroslojnoj pločici čije su dimenzije svega 25 x 41 mm. Napajanje pločice izvedeno je pomoću dva prekidačka regulatora. Sam uređaj temelji se na integriranom sklopu MAX 3001 koji sadrži analogno sučelje za mjerenje EKG-a i bioimpedancije. Ovisno o željenoj vrsti mjerenja, moguće je koristiti i do 7 različitih elektroda. Bežičnost sustava ostvarena je pomoću Bluetooth Low Energy protokola koji se izvodi na mikrokontroleru serije STM32WB. Uz to, potrebna je Bluetooth antena te njena prilagodna mreža. Kako bi se omogućilo izvršavanje i sofisticiranih algoritama za određivanje frekvencije disanja, uređaj sadrži akcelerometar i žiroskop. Zbog praktičnosti korištenja, dodan je i punjač baterije. Kako bi se dokazao ispravan rad sustava u stvarnom vremenu, u video uratku koji slijedi bit će paralelno prikazan izmjereni signal bioimpedancije i snimka mene tijekom samog mjerenja. Prilikom ovog mjerenja korištena je tetrapolarna metoda mjerenja bioimpedancije s rasporedom elektroda kao na slici. Razlog korištenja tetrapolarne metode je njena veća otpornost na smetnje uzrokovane pomacima elektroda. Sa lijeve strane smješten je Bluetooth prijemnik, a u mojoj ruci nalazi se mjerni uređaj u improviziranom kućištu. Treperenje LED diode na prijemniku označava primjer
primitak podataka. Prvo mjerenje prikazuje izmjerenu bioimpedanciju tijekom disanja u sjedećem položaju. Vidljivo je da se udahom povećava bioimpedancija, a izdisajem smanjuje. Sljedeće mjerenje izvedeno je tijekom trčanja na mjestu. Trčanje unosi visokofrekvencijsku komponentu promjene bioimpedancije koja se tijekom obrade filtrira i time određivanje frekvencije disanja ostaje pouzdano. Što ako su pokreti slične frekvencije kao i disanje? Ovo mjerenje prikazuje promjenu bioimpedancije uzrokovanu isključivo pokretom čučnja. Vidljiva je mala promjena bioimpedancije. Evo, ja ću tu malo prekinuti zato što nemamo baš puno vremena, ali mislim da ste dobili zapravo dobar osjećaj šta se može napraviti. I ono što je glavno pitanje, sve ovo jako zvuči interesantno, ali gdje se zaposliti? Pa umjesto nabrajanja firmi, ja bih pokazao jedan tako aktualan hrvatski proizvod koji je možda za ovakvu jednu malu zemlju kao što smo mi gotovo nevjerovatan da je tu nastao, a kada zapravo pogledate što sve trebate ugraditi u jedan takav proizvod, naravno, osim onog energetskog dijela, postoje ove druge stvari, a to je upravo ono što se obrađuje na Airiju i to je svakako jedno mjesto gdje mnogi od vas, zapravo kogod poželi, može doći, jer sasvim sigurno da nema dovoljno inženjera u ovom trenutku koji bi mogli raditi na razvoju takvih proizvoda. Ovo su sve neka znanja koja ćete steći kroz ovaj profil, a tvrtke u kojoj možete raditi zaista su brojne. Čak u nekim od ovdje inozemnih tvrtki koje su možda i nekakve top tehnološke kompanije rade neki od naših alumnija, tu bi istaknuo i ARM i Apple gdje imamo alumnija Airija koji rade na razvoju hardvera najnovijeg upravo u tim tvrtkama. Ja, s obzirom da više nemamo vremena, bih vas uputio dakle na stranicu profila gdje možete vidjeti sve detalje o samom profilu, kolegijima i tako dalje. I također bih vas pozvao na virtualni posjet zavodu koji će se održati u petak 11. lipnja u 14 sati, koji će biti napravljen možda i sukladno trenutku u kojem živimo i na jedan malo drugačiji način, a možete našem zavodu, osim naravno iz udobnosti vaših prostorija i vašeg doma, pristupiti kada god poželite i on se nalazi na prvom katu, zgrada D, ulaz pored izala. Evo, ja se ispričavam što sam malo prekoračio vrijeme, ali evo, bilo je puno toga za reći. Hvala Hrvoje, bilo je vrlo zanimljivo i sadržajno. Puno je toga bilo, dobro da će biti snimka pa će se ljudi to moći odvrtiti, pogledati sve ponovo. A ja zahvaljujem ti, a sada pozivam.